kratko vrijeme obnašao dužnost hrvatskog predsjednika, da vam kažem da cijenimo sve ono što ste učinili i ono što ćete još učiniti. Hvala. Gospodine predsjedniče Republike Hrvatske, zahvaljujem na ovom odlikovanju i ovom priznanju. Ovom prigodom želim se prisjetiti svih onih koji su me nadahnivali, kako bi se ispravno postaviti izazovnim vremenima koje sam živio i preživio. Već sam rekao kako nisam birao mjesto gdje ću se roditi. Mi smo u Bosni i Hercegovini različiti po vjeri, kulturi i nacionalnom identitetu.